Pa da rec mi sad kako se zove taj, taj izvor. Handrkoć. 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 Ovo broj 3, danas nas ujedno ima i najviše, nekde do 50-ak punim se učesnika, to je jako dobro. Dan je odličan, čak što više i topo od novog druga godine, tako da ne bi smo trebali imati neki problema što se tiče toga. Jedino možda što se tiče kondicije, jer smo napravili neku dužu pauzu, skoro mjesec i pol dana, nismo nigde hodali. Tako da se nadam da nećemo imati neki veći poteškoća. Staza je neki 10 km. Obilazimo ta neka lokalna sela. A ujedno je i vrijeme da probamo ovaj novi telefon, da vidimo kako ćemo snimati sa njim, kakva izgleda slika, kakva je kvaliteta. A sigurno je bolja nego na prošlom telefonu. Ovo danas se ptičice čuju na sve strane. Jer je naravno proljeće. Zanimljivo je kako ovaj dio ovdje je dosta hladovni. Svugdje sa strana je poprilično zakasnulo sve što se tiče listanja i cvjetanja. Tako da mi je iznenađujuće, na primjer, da nema nekog ovdje cvijeća, ima neko, ali baš u rijetko također što se tiče lišća. Pauze, neki 15-20 minuta, sada idemo dalje. Sljedeća je pauza za doručak, negdje ovdje na vrhu, na ovom sunčanom dijelu. A ovdje smo bili kod spomenika nekog dječasma, tako da smo tu napravili jednu kraću pauzu.
Really? Trčkim brdima, tu ćemo napraviti pauzu za norček. Prijašnja sam izladnio, jer im je ostali učesnici. Ovdje nam je zaista pejzaž predobar. Dan je savršen, znači lagano, blagi, topli vjetrić, sunce. Tako da je za hodanje zaista savršeno. Nakon što smo se najeli, vrijeme za odmaranje. I nakon pauze za doručak, kisac vremena, sada idemo dalje. I nas smo odmarli, uživali na suncu. Spremni smo sada obići teren koji smo planirali.
živim ja skoro 33 godine u ovom mjestu, da nisam znao da imamo zaista ovako lijepu šumu, čisto bukovu sa ponekom omorikom ili kako se već zove. Znači ovdje šetat je zaista prelijepo, što je najbitnije, što se kaže, pod nogu nije neko brdo, a i ovaj sad period, mada mislim da je čak kreti još bolje kad izlista skroz i kad bude zapravo ovdje neka temperatura idealna, što i sada je naravno, ali mislim one vrele ljetne dane kad tražimo hladovinu da je ovdje zapravo zaista prelijepo, jer je dosta izolovano od bilo kog urbanizma, stanovništva, tako da sa što možete ovdje čuti i osjetiti je zapravo čista priroda sa zvukovima te prirode, ptičica, vjetra i svega ostalo. Evo nas na izvoru Lašvije. Izvor je tu dole. Dobro je hladno. Nakon što smo posjetili izvod Lašvi, sada idemo jednim šumskim putem skroz Ladovnog. Imamo plagi povjetarac topal koji je baš osjećavajući. Mislim da imamo još neki možda sat, sat i po na našoj konačni tački. Ovdje malo smo se popijeli i išli smo vamo i gore smo na ovoj ravni odmarali za doručak, a sada smo na kontrastru. Pa da rec mi sad kako se zove taj izvor. Handrkoć. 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 Komu je dao ime? Ja nisam. Pa koga si čuo? Ovo sam inače od vajkad. Po što se tako zove? Ovo sad ne bi ja isto. Dobra muška voda. Po što se nisu ti ko vodič informisu kako je dobio ime? Kažu da je dobra, osim moje duše, za nje stvari, pa eto sada. Kako neće znat odavde oženjena, ne znaš koje... Dobro, dok nije pobila, dobro je znači. Ovo ti je umise dana, mogo jedno, a sada ne mre ni ugodini. Slavo pire, vode je oselio. Oselio! Thank you.
nas. Iza nas je Stara Gradina. Za mnoge nepoznate iz ovoga mjesta zbog toga što je izolovana od ostalog dijela. Kao i većini meni prvi put sam ovdje, ali je priroda opet zaista lijepa. Tako da će u nekom trenutku sigurno biti jedno od poželjnijih mjesta za... Još jedan jako dobar vidikovac. Ostali su vam dole. Što je interesantno da je cijelim putem nam krajolik zaista prelijep i svako malo nam se otvaraju neki vidikovci, tako da nije dosadno, ima se uvijek šta vidjeti i šta prokomentarisati.